Zrak se ovdje ne osjeća samo hladnim, osjeća se oštrim. To je fizička težina koja pritišće vaša prsa, podsjećajući vas svakim plitkim udahom da nikada niste trebali stajati na ovom tlu. Zamislite na sekundu da sve što znate o svijetu, GPS na vašem telefonu, sigurnost bolnice, udobnost asfaltirane ceste, jednostavno nestane. Stojite na koordinati koja se ne čini samo udaljenom, čini se kao da pripada drugoj vremenskoj liniji. Vidjeli ste putne brošure, vidjeli ste prepune plaže Balija i neonska svjetla Tokija, ali to nije svijet. To su čekaonice. Nemogući svijet je ono što se događa kada nastavite hodati pored znakova zabranjen pristup. To je zbirka krajolika, tako brutalnih, tako lijepih i tako izoliranih da prkose samoj logici ljudskog preživljavanja. Na ovom putovanju ne gledamo samo krajolik, pratimo silu koja pretvara vodu u kamen i drveće u čudovišta. Idemo na mjesta gdje vam najbliži ljudi nisu u susjednom gradu, nego doslovno orbitiraju oko planeta u međunarodnoj svemirskoj postaji. Mjesta gdje bi, ako biste poginuli, Zemlja čuvala vaše tijelo kao smrznuti ili posoljeni spomenik 1000 godina. Sentineli ponora. Ono što vam nitko ne govori jest da vas ovdje krajolik promatra. To nije pozadina, to je grabežljivac. Diše, čeka i sudi. U kustoski osiguranoj sigurnosti modernog svijeta, gradovima umotanim u beton, klimatiziranim mjehurićima i digitalnim smetnjama, zaboravili smo da Zemlja nije stvorena za nas. Pretpostavljamo da smo protagonisti ovog planeta, ali mi smo tek gosti, i to nepozvani. Vežite se, ostavljamo poznati svijet iza sebe. Skidamo sigurnosne mreže, mobilni signal i zabludu da je priroda dobronamjerna. Niste spremni za ono što dolazi. Zamislite da se budite, otvarate oči i shvaćate da vas drveće promatra na biološkom eksperimentu koji je pošao po zlu, poznatom kao Sokotra. Ovaj otok smješten je u Indijskom oceanu, sićušni fragment kopna koji se nasilno odvojio od afričkog kopna prije nekih 6 milijuna godina. Otplovio je u izolaciju, noseći sa sobom DNK, kod koji je ostatak planeta izbrisao i zaboravio. To je evolucijski splav za spašavanje. Zbog ove sjajne izolacije, 1/3 biljnog svijeta ovdje ne postoji nigdje drugdje na Zemlji. Ne u dubinama Amazone, ne u sparnim džunglama Bornea, ne u udaljenim dolinama Nove Gvineje. Samo ovdje. Dok stupate na sprženo, bijelo vapnenačko tlo, vrućina vas udara poput fizičkog udarca. Ali vizualni prizori su ti koji vam slamaju mozak. Hodate prema stablu zmajeve krvi, Dracaena cinabari. Ono ne izgleda kao hrast, bor ili palma. Ono prkosi logici botanike kakvu poznajete. Izgleda kao divovska, lebdeća gljiva ili možda kišobran koji je kozmički vjetar okrenuo naopako i zamrznuo u vremenu. Njegova krošnja je gusta, neprobojna štit od zelene boje, poduprta granama koje pletu kaotičnu, zamršenu mrežu geometrije naspram neba. I ovdje je tajna ono što šalje trnce niz kralježnicu praznovjernih. Ako uzmete nož i zarežete koru, iz nje ne curi ljepljivi, prozirni sok javora ili bora, ona krvari. Gusta, tamna, grimizna tekućina istječe van, mrljajući bijeli vapnenac ispod sebe poput mjesta zločina. Stoljećima su drevni, rimski mistici, grčki travari i arapski trgovci vjerovali da je to stvarna krv zmajeva, koji su poginuli u borbi sa slonovima u praskozorje vremena. Koristili su je za magiju, za lijekove, za zgrušavanje rana i za boje kraljeva. Čak i danas, stojeći pred njim, znanost se čini manje važnom od mita. Osjeća se visceralno. Čini se kao da je drvo u boli. Ali zašto izgleda ovako? Zato što je Sokotra pustinja prerušena u otok.
Drveće je razvilo taj bizarni oblik nalik kišobranu ne zbog estetike, već zbog rata protiv sunca. Oni su strojevi za preživljavanje. Gusta krošnja zasjenjuje korijenje kako bi spriječila isparavanje, dok voštani listovi hvataju jutarnju maglu koja se kotrlja s oceana, kanalizirajući svaku kap dragocjene vlage niz deblo do središta. Oni su biološke cisterne, majstori učinkovitosti u zemlji koja ih želi eliminirati. Dok stojite tamo, međutim, tišina počinje težiti na vama. To je teška, pritisna tišina, prekinuta samo zvukom vjetra koji šišti kroz vapnenačke klisure. Stojite usred groblja brodova. Socotra nije raj, to je tvrđava. Monsuni su ovdje tako nasilni, tako uzburkani i apokaliptični, da je 4 mjeseca u godini otok potpuno odsječen od ostatka čovječanstva. Valovi se dižu do zastrašujućih visina. Nijedan avion ne može sletjeti, nijedan brod ne može pristati. Bijeg nije moguć. Ako ste ovdje kad vjetrovi počnu, vi ste zatvorenik otoka. Pripadate stijeni. Geološko nasilje nastavlja se ispod vaših nogu. Vapnenačke špilje Socotre protežu se miljama, sače tame koje prožima temelje otoka. Neke od tih špilja su toliko duboke da nikada nisu vidjele niti jedan foton svjetlosti otkako se otok odvojio od Afrike. U tim dubinama biologija poprima još jedan uvrnuti smjer. Postoje glasine i zapisi o vrstama koje žive u vječnom mraku, pauci, rakovi, škorpioni koji nemaju oči. U nemogućem svijetu vid je luksuz koji priroda ne može priuštiti. Zašto trošiti energiju na oči kada se nema što vidjeti? To je mjesto uzvišenog užasa. Dovoljno je lijepo da vas rasplače, ali dovoljno surovo da vam oduzme život ako zaboravite ponijeti dovoljno vode za trosatno pješačenje. To je prvi dokaz da naš planet još uvijek skriva izvanzemaljske svjetove tik ispred naših nosova, mjesta gdje pravila kopna ne vrijede. Ostavljajući izvanzemaljsku floru i zasljepljujuću vrućinu Indijskog oceana iza sebe, putujemo na jug. Krećemo se od vrućine biološke pogreške do hladne, drobeće izolacije dna svijeta. Pogledajte kartu Atlantskog oceana. Pronađite središnju točku između Južne Afrike i Južne Amerike. Protezanje plavetnila tako prostrano da užasava um. Sada potražite mrlju, piksel prašine na karti. Ovo je Tristan da Cunha. To je najudaljenije naseljeno mjesto na zemlji. Pustite da vam to sjedne, ovdje nema zračne luke, nema nazubljene asfaltne trake na koju bi očajni pilot mogao prizemljiti Cessnu. Nema brzog načina da se stigne tamo. Ako želite posjetiti, morate otići u Cape Town, pronaći brod za dubokomorski ribolov ili istraživački brod i moliti se da mora budu mirna. To je 7-dnevno putovanje preko najneživljeg dijela vode koji možete zamisliti. Južni Atlantik je uzburkana, siva praznina koja ne mari za ljudski život. Tjedan dana ne vidite ništa osim valova veličine uredskih zgrada. Putujete do ruba postojanja. Ovdje živi oko 250 ljudi. Žive na sićušnoj polici kopna, nesigurnom platou, u podnožju masivnog vulkana, visokog 6000 stopa, koji se uzdiže ravno iz mora. Razmislite o tome na sekundu. Cijeli vaš svijet je stijena usred beskonačne plave praznine. Udaljeni ste 1500 milja od najbliže trgovine mješovitom robom. Udaljeni ste 1700 milja od najbliže bolnice. Društvena dinamika je ekspres lona. Svatko ima istih 7 prezimena: Glass, Green, Hagan, Lavarello, Repetto, Rogers i Swain. Poznajete svako lice, svaku priču, svaku zamjerku i svaku tajnu na otoku. Nema anonimnosti, nema ulaženja u gomilu da biste nestali. Ako se posvađate sa susjedom, viđat ćete ga u trgovini, u pubu i u luci svaki dan do kraja života.
To je razina intimnosti koju moderni naviknut na privatnost gomile, jedva može pojmiti. Ali ovdje priča postaje mračna. Ovdje krajolik prestaje promatrati i počinje napadati. U listopadu 1961. zemlja pod njihovim nogama počela je vrištati. Vulkan, za kojeg su svi mislili da je tih i div, usnuli čuvar njihove samoće, probudio se. Nije eksplodirao trenutno, stenjao je. Kameni zidovi u kolibama su popucali, vrata se nisu dala zatvoriti. A onda se tlo otvorilo. Pukotina je eruptirala tik uz selo Edinburgh of the Seven Seas. Vatra i rastopljena stijena počeli su izbijati, prijeteći da će progutati jedini život koji su ti ljudi ikada poznavali. Tok lave nije bio udaljeni krajolik. Bio je u njihovom dvorištu. Britanska vlada donijela je paničnu odluku: evakuirajte sve. Cjelokupno stanovništvo, svaki muškarac, žena i dijete, ukrcano je na brodove i odvedeno. Gledali su s palube kako vulkan svijetli u noći, gutajući njihovu tvornicu jastoga i prijeteći njihovim domovima. Odvedeni su u moderni svijet, dovedeni su u Englesku. Zamislite ovo. Vi ste osoba koja je cijeli svoj život provela na tihoj stijeni usred oceana, gdje je najglasniji zvuk vjetar i surfanje. Odjednom ubačeni ste u burne 60-te. Prvi put su vidjeli automobile. Vidjeli su televiziju, vidjeli su masivne prostrane betonske džungle gradova, iskusili su centralno grijanje, supermarkete s beskonačnim redovima hrane i buku, neprestanu, mljevenu buku industrijske civilizacije. Ponuđen im je lagodan život. Ponuđeni su im poslovi, općinski stanovi i sigurnost. Ponuđen im je život u kojem ne moraju brinuti o tome da će vulkan tražiti njihov dom ili da opskrbni brod neće stići 6 mjeseci. Dobili su zlatnu ulaznicu za 20. stoljeće. A onda su učinili nešto što je šokiralo svijet. Učinili su nešto što prkosi logici moderne udobnosti. Glasali su za odlazak. Gotovo svaka pojedina osoba odlučila se vratiti. Zašto? To je pitanje koje nas progoni. Zašto biste se vratili na mjesto koje vas je pokušalo dokrajčiti? Zašto biste ostavili sigurnost Engleske zbog stijene koja sjedi na bačvi baruta? Zato što na Tristan da Cunhi niste samo broj u sustavu. Niste zupčanik u industrijskom stroju. Vi ste dio same stijene. U Engleskoj su bili zanimljivosti, izbjeglice, oni ljudi s vulkana. Na Tristanu oni su bili gospodari svog domena. Shvatili su da udobnost nije isto što i svrha. Moderni svijet sa svim svojim sjajem i lakoćom činio im se šupljim. Nedostajala mu je visceralna veza s preživljavanjem. Njima nemogući svijet nije odredište. To je utočište. Nedostajao im je zvuk albatrosa. Nedostajala im je tišina. Nedostajala im je međusobna ovisnost. Kada su se vratili, zatekli su svoje domove uglavnom netaknute. Iako se krajolik zauvijek promijenio. Lava se ohladila, stvarajući novo kopno. Ali poruka je bila jasna. Živiš ovdje jer ja to dopuštam. Ali neka vas ne zavara romantika njihovog povratka. Izolacija ovdje je psihološko mljevenje koje nagriza dušu. To nije odmor. Kada udare zimske oluje, valovi su viši od kuća. Vjetar vrišti snagom uragana danima, tresući prozore, prijeteći da će otrgnuti krov vašeg svijeta. Zalihe ponestaju. Ako imate hitan medicinski slučaj, upalu slijepog crijeva, srčani udar, nema helikoptera koji dolazi. Prepšteni ste na milost i nemilost biologiji i geografiji. Shvaćate da ne živite na otoku, preživljavate s njim. To je simbiotski odnos temeljen na strahu i poštovanju. Ova mjesta, Sokotra i Tristan da Cunha, služe kao ogledalo. Odražavaju verziju zemlje kojoj nije stalo do naših rasporeda, naše politike ili naše udobnosti. Na Sočotri drveće krvari, a špilje su slijepe.
podsjećajući nas da će život mutirati i uvrnuti se u bilo koji oblik koji je potreban da izdrži vrućinu. To je lekcija iz otpornosti. To je podsjetnik da je priroda inženjer vrhunske kreativnosti i ne treba naše odobrenje da stvara čudovišta ili čuda. Na Tristan da Cunhi lekcija je o ljudskom duhu. Dokazuje da se ljudi mogu prilagoditi svemu, čak i drobećoj težini potpune samoće. Dokazuje da žudimo za pripadanjem više nego što žudimo za sigurnošću. Radije bismo živjeli na rubu vulkana s ljudima koji znaju naša imena, nego umrli od usamljenosti u sigurnom, toplom gradu stranaca. Dakle, kada gledate kartu, nemojte vidjeti samo linije i plavu vodu. Vidite grabežljivce. Vidite drveće zmajeve krvi koje čeka maglu. Vidite vulkan u Južnom Atlantiku kako spava s jednim okom otvorenim. Krajolik promatra. Bio je ovdje davno prije nas i ostat će dugo nakon što nas ne bude. Pitanje nije jeste li dovoljno hrabri posjetiti ove nemoguće svjetove. Pitanje je jeste li spremni shvatiti koliko ste zapravo mali, krhki i potpuno beznačajni. Živimo pod utješnom iluzijom. Listamo digitalne karte na svjetlećim ekranima, zoomirajući ulične kutove u Tokiju, udaljena sela u Amazoni i ledene ploče na Antarktici. Vjerujemo da, jer možemo vidjeti svijet odozgo, posjedujemo ga. Vjerujemo da je doba istraživanja završeno, da je globus katalogiziran, izmjeren i pripitomljen. Govorimo sebi da na karti više nema praznih mjesta, nema zmajeva na rubu poznatog svijeta. Ali to je laž. Nemogući svijet još uvijek postoji. Postoji u džepovima stvarnosti gdje se moderna pravila ne primjenjuju, gdje naša tehnologija zakazuje i gdje naša prisutnost nije samo nepoželjna, već i kobna. To je geografija u sjeni, koja sjedi tik uz našu civiliziranu, skrivajući se na očigled. Dok vas neki otoci dočekuju s vijencima i odmaralištima, a neki oceani pozivaju s brodovima za krstarenje i istraživačkim plovilima, postoje zabranjene koordinate s kojih se posjetitelji nikada ne vraćaju. Dvije specifične lokacije definiraju ovaj nemogući svijet bolje od bilo koje druge. Jedna je komad zemlje koji odbacuje tijek vremena. Druga je ogromno prostranstvo vode koje odbacuje sam život. Da bismo razumjeli krhkost naše moderne dominacije, moramo pogledati otok Sjeverni Sentinel i točku Nemo. U Bengalskom zaljevu, dijelu Andamanskog arhipelaga, leži mali pošumljeni komad zemlje koji s visine satelita izgleda kao raj. Veličine je otprilike kao Manhattan, okružen opasnim koraljnim grebenima i zasljepljujuće bijelim pijeskom. Voda je savršena, kristalno tirkizna. Krošnja je gusta, bujno zelena, neprekinuta cestama, zgradama ili krčevinama. Čini se kao idealno netaknuto utočište. Ali otok Sjeverni Sentinel je najopasnije mjesto na zemlji na koje moderni čovjek može kročiti. To je tvrđava antike, branjena ne zidovima ili radarima, već ljudima koji su se uspješno odrekli ostatka čovječanstva, možda već 60.000 godina. Oni su sentinelci. Oni su vjerojatno najizoliranije pleme na planetu, izravna veza s paleolitskim dobom. Oni ne žele vašu tehnologiju, oni ne žele vašu medicinu, vašu religiju, vašu plastiku ili vaše zdravo. Njima vanjski svijet nije mjesto čuda, to je mjesto demona, robovlasnika i smrti. Svaki put kad se čamac previše približi, muškarci izlaze iz guste šume, tijela obojenih, vitlajući lukovima i dugim kopljima s vrhovima od željeza. Oni ne vide turista ili prijatelja, oni vide osvajača. Povijest naše interakcije s njima, povijest je nasilja i tragedije. Ovo nije nesporazum, to je rat koji traje stoljećima, onaj u kojem sentinelci pobjeđuju jednostavnim odbijanjem sudjelovanja u našoj verziji stvarnosti. 1981. granica između naših svjetova prijeđena je slučajno.
2 ribara, Sunder Rai i Pandit Nath, krivolovili su rakove u vodama oko otoka. Bacili su sidro i, iscrpljeni od posla, zaspali u svom čamcu. Pod okriljem tame sidro je zakazalo. Struje, tihe i smrtonosne, nanijele su njihov mali drveni brod prema plitkoj laguni sjevernog Sentinela. Do trenutka kad je sunce izašlo, bili su u dometu. Ribari nisu bili istraživači. Bili su samo ljudi koji pokušavaju zaraditi za život, ali sentinelci ne prave razlike. Drugi ribari koji su promatrali iz daljine, vidjeli su svjetla baklji na plaži. Čuli su povike. Pleme je napalo čamac, eliminirajući obojicu muškaraca. Kasnije je poslan helikopter obalne straže da preuzme tijela. Dok se helikopter spuštao, a strujanje zraka dizalo pijesak u mahnitost, pilot je pogledao dolje i vidio ratnike na plaži kako ispaljuju strijele prema gore u metalnu pticu. Tijela ribara viđena su zakopana u pijesku, ali je preuzimanje prekinuto. Poruka je bila jasna: ostavite nas na miru ili ćete umrijeti. Ali tragedija iz 2006. samo je jedno poglavlje u dugoj sagi o odbijanju. 1981. masivni teretni brod zvan Primrose, koji je prevozio hranu za piliće, nasukao se na koraljne grebene koji okružuju otok. Kapetan je radio vezom zatražio pomoć, pretpostavljajući da će pričekati nekoliko dana na tegljač. Ali sljedećeg jutra posada je pogledala s visoke palube broda i vidjela nešto što nije imalo smisla za njihov moderni um. 50 muškaraca gradilo je čamce na plaži. Bili su goli, naoružani kopljima i pripremali su se ukrcati na nasukani čelični div. Kapetanovi pozivi u pomoć prešli su s logističkih na panične. Radio vezom je tražio bacanje oružja iz zraka kako bi obranio svoju posadu od napada iz kamenog doba. Posada je zgrabila cijevi, signalne rakete i sjekire, pripremajući se za opsadu protiv ratnika koji su izgledali kao da su izašli iz povijesnih knjiga. Srećom po posadu, jake oluje zadržale su kanue podalje dok ih helikopter nije mogao izvući na sigurno. Danas zahrđala olupina Primrosea ostaje na grebenu, metalni kostur koji služi kao spomenik upozorenja. Sentinelci su ga u međuvremenu ogolili od željeza, hladnim kovanjem pretvarajući metal u vrhove strijela, koristeći naše vlastite otpatke kako bi naoštrili svoj otpor protiv nas. Najnedavnije, u studenom 2018. mladi američki misionar po imenu John Allen Chau pokušao je probiti nemogući svijet. Potaknut dubokim vjerskim uvjerenjem, vjerovao je da može spasiti njihove duše. Platio je lokalnim ribarima da ga prokrijumčare u zonu isključenja pod okriljem noći. Chau je znao rizike. U svom dnevniku napisao je: možda mislite da sam lud u svemu ovome, ali mislim da se isplati objaviti Isusa ovim ljudima. Jedan, na svom prvom pokušaju, ponudio im je ribu i darove. Dječak je ispalio strijelu koja je probila vodootpornu Bibliju koju je držao. Chau se povukao, potresen, ali se vratio sljedeći dan. Uputio je ribare da ga ostave tamo, hodao je plažom pjevajući himne. Ribari, promatrajući s udaljenosti dok su se udaljavali motorom, vidjeli su kako pleme vuče njegovo tijelo po pijesku sužetom vezanim oko vrata. Nije uspio proći liniju drveća. Njegovo tijelo nikada nije pronađeno. Indijska vlada, držeći se politike oči uprte, ruke podalje, odlučila je da bi njegovo izvlačenje dovelo samo do novih smrti, kako za spasioce, tako i za pleme. Zašto indijska vlada sada čini kaznenim djelom približavanje obali na manje od 5 milja? To nije samo da bi nas zaštitili od njihovih strijela, to je da bi njih zaštitili od našeg daha. Mi smo biološka opasnost. Nosimo gripu, ospice, običnu prehladu i COVID-19.
Budući da su sentinelci bili izolirani desecima tisuća godina, njihov imunosni sustav zaboravio je mikrobnu povijest ostatka vrste. Jedno rukovanje, jedno kihanje moglo bi izbrisati cijelu njihovu civilizaciju u tjednima. Mi smo hodajuće biološko oružje. 2. Ipak, ovdje postoji dublja misterija koja nas osvaja. Kako su preživjeli? Preživjeli su tsunami 2004. koji je razorio moderne obale diljem Indijskog oceana. Dok smo se mi oslanjali na senzore i satelite, sentinelci su navodno čitali znakove oceana i ptica, povlačeći se na viši teren prije nego što je val udario. Kada je helikopter preletio nekoliko dana kasnije kako bi provjerio ima li preživjelih, ratnik je istrčao na plažu i ispalio strijelu na njega. Bio je živ. Bio je prkosan. Govorio je nemogućem svijetu da im ne treba naše sažaljenje. Oni su jedini ljudi na planetu koji nisu dobili obavijest da je svijet otkriven. Njima je otok cijeli svemir. Horizont je kraj postojanja. Žive u mjehuriću gdje vrijeme nije samo usporilo. Ono je stalo. I možda u svojoj žestokoj obrani tog mjehurića razumiju nešto što smo mi zaboravili. Da se neka vrata nikada ne bi trebala otvoriti i da se neki kontakti nikada ne bi trebali ostvariti. Da bismo razumjeli istinsku izolaciju, međutim, moramo potpuno napustiti kopno. Moramo otputovati na mjesto gdje sama biologija počinje zakazivati. Gdje se planet pretvara u tekuću pustinju. Moramo zagledati u oceanski ponor na lokaciji poznatoj kao točka Nemo. 3. Točka Nemo nije mjesto na kojem možete stajati. To nije otok. To je skup koordinata u Južnom Tihom oceanu. 48 stupnjeva 52,6 minuta južno, 123 stupnja 23,6 minuta zapadno. Službeno je poznata kao oceanski pol nepristupačnosti. To je precizna točka na globusu koja je najudaljenija od bilo koje kopna u bilo kojem smjeru. Kada biste unajmili brod i otputovali do točke Nemo, putovanje bi trajalo tjednima navigacije najgrubljim, najpraznijim morima na zemlji. Kada biste napokon stigli, pogledali biste oko sebe i vidjeli ništa osim uzburkanog sivog vala Pacifika. Na sjeveru najbliže kopno je otok Ducije, jedan od otoka Pitcairn. Na jugu ništa do Antarktike. Na istoku čileanska obala udaljena je tisućama milja. Kada biste tamo plutali u splavi za spašavanje, u drobećoj tišini otvorenog oceana, zastrašujuća spoznaja bi vam s vremenom sinula. Najbliža druga ljudska bića nisu na brodu, nisu na otoku, nisu na bilo kojem kontinentu. Najbliži ljudi vama su astronauti na međunarodnoj svemirskoj postaji, koji orbitiraju 250 milja iznad vaše glave. Bliži ste vakuumu svemira, nego što ste najbližoj trgovini mješovitom robom. 4. Točka Nemo je pustinja vode. Nalazi se unutar južno-pacifičkog vira, masivnog rotirajućeg sustava oceanskih struja. Te struje djeluju kao barijera, spriječavajući vode bogate hranjivim tvarima da utječu u središte. Bez hranjivih tvari nema planktona, bez planktona nema malih riba, bez malih riba nema grabežljivaca. Voda je ovdje jedna od najčišćih na svijetu, zapanjujuće, ljubičasto plava. Ali čista je jer je mrtva, to je biološka praznina. Međutim, ono što leži ispod površine označava točku Nemo kao prijestolnicu nemogućeg svijeta. Zato što je tako nevjerojatno udaljena, tako lišena plovnih puteva i ljudskog života, svemirske agencije svijeta, NASA, Roskosmos, ESA koriste točku Nemo kao cilj. To je vrhunsko odlagalište. Kada satelit, teretni brod ili svemirska postaja dođu do kraja svog vijeka trajanja, inženjeri ne žele da se sruše u New York ili Pariz. Ciljaju na mjesto najudaljenije od čovječanstva. Ciljaju na Nemo. 5.
Ispod valova ovog pustog dijela oceana leži groblje titanija, aluminija i rastopljenih solarnih panela. To je groblje ljudske ambicije. Više od 260 svemirskih letjelica počiva u mraku, gotovo 13.000 stopa dolje na abisalnoj ravnici. Sovjetska svemirska postaja Mir je tamo. Nakon 15 godina orbitiranja oko Zemlje, ugošćavanja kozmonauta i astronauta, stvaranja povijesti, navođena je u atmosferu 2001. Raspala se u plamenu vatre preko neba, svijetleći poput meteora, prije nego što su njezini pougljenjeni ostaci udarili u Pacifik. Jules Verne ATV je tamo. Masivni teretni prijevoznici su tamo. A u godinama koje dolaze i sama Međunarodna svemirska postaja, vrhunac ljudskog inženjerstva, bit će deorbitirana. Bit će rastrgana trenjem zraka, a njezini masivni moduli veličine autobusa zaronit će u vodu kod točke Nemo kako bi se pridružili ostalima. Zamislite prizor na dnu oceana kod točke Nemo. To je mjesto vječne tame. Pritisak je drobeći, dovoljan da trenutno smrvi ljudsko tijelo, ledeno je hladno i tamo, razbacani po mulju, nalaze se uvrnuti, prepoznatljivi oblici naših najvećih tehnoloških dostignuća. Zračne komore koje su se nekada otvarale prema zvijezdama, sada leže dopola zakopane u blatu. Kontrolne ploče koje su nekada bljeskale podacima iz kozmosa, sada hrđaju u tišini, posjećene samo morskim krastavcima i dubokomorskim bakterijama. 6. To je groblje svemirskih letjelica, skriveni spomenik prolaznoj prirodi našeg dosega. Šaljemo svoje strojeve u nebesa, ali na kraju gravitacija traži svoj dug i mi skrivamo dokaze u najdublju, najusamljeniju ladicu koju planet ima. Ali nemogući svijet uvijek krije preok. Čak i u ovoj mrtvoj zoni, gdje znanost kaže da se ništa ne bi trebalo događati, misterija opstaje. U ljeto 1997. oceanografi iz Nacionalne uprave za oceane i atmosferu, NOAA, slušali su ocean. Imali su niz hidrofona, podvodnih mikrofona, razmaknutih tisućama milja preko Pacifika. Slušali su vulkansku aktivnost ili kretanje leda. Umjesto toga čuli su blup. Bio je to zvuk neizmjerne snage. Bio je ultraniske frekvencije, brzo se dižući tijekom otprilike 1 minute. Bio je glasan, glasniji od bilo kojeg biološkog zvuka ikada zabilježenog. Otkrili su ga senzori udaljeni gotovo 3000 milja. 7. Znanstvenici su bili zbunjeni. Znali su kako zvuči kit. Plavi kit je najglasnija životinja na zemlji, ali blup je bio daleko snažniji od zova kita. Znali su kako zvuči podmornica. Znali su kako zvuče podvodni vulkani. Ovo se nije uklapalo ni u jedan od tih profila. Godinama je taj zvuk poticao noćne more, onih koji sumnjičavo gledaju u duboki ocean. Zvučalo je organski, zvučalo je kao zvijer. I igrom slučaja, izvor zvuka bio je trianguliran na lokaciju opasno blizu točke Nemo. Pisci fikcije i teoretičari zavjere podivljali su. H.P. Lovecraft, pisac horora, iz 1920-ih, slavno je smjestio svoj potopljeni grad R'lijeh, dom kozmičkog čudovišta Ktulua, na koordinate šokantno blizu točke Nemo. Pisao je o usnulom bogu koji čeka u dubini. Sada je znanost zabilježila masivan, neidentificiran zvuk koji dopire iz te točne mrtve zone. Godinama kasnije, NOAA je objavila službeno objašnjenje. Tvrdili su da je blup u skladu s ledenim potresom, zvukom masivnog ledenog brijega koji puca i odvaja se od antarktičke police. Rekli su da profil zvuka odgovara lomu čvrstog leda. Znanstvena zajednica je kimalo glavom i zatvorila spis. 8. Ali u nemogućem svijetu naučite da je službeno objašnjenje često samo psihološki štit.
To je način da nas spriječi da predugo zurimo u mrak. Iako je teorija o ledenom potresu uvjerljiva, ona od nas zahtijeva da prihvatimo da pucanje glečera može tako savršeno oponašati organsku frekvenciju živog bića da je godinama zavaravalo stručnjake. Traži od nas da vjerujemo da je najglasniji zvuk ikada čut u oceanu slučajno došao s najnepristupačnije, najneživlje i najtuđije točke na planetu. Bilo da se radilo o ledu ili Leviatanu, osjećaj ostaje isti. Točka Nemo je mjesto gdje se zemlja osjeća prostranom i zastrašujuće ravnodušnom prema nama. To je mjesto gdje bacamo smeće sa zvijezda, nadajući se da će ostati zakopano. To je podsjetnik da ocean nije naš. Mi samo klizimo po površini. Kada gledamo otok Sjeverni Sentinel i točku Nemo jedno uz drugo, pojavljuje se uzorak. Oni su graničnici naših ograničenja. Otok Sjeverni Sentinel predstavlja granicu našeg društvenog osvajanja. Dokazuje da ne možemo forsirati vezu. Unatoč našem internetu, našoj globalnoj trgovini i našoj zajedničkoj kulturi, postoji džep čovječanstva koji nasilno odbacuje dar napretka. Pogledali su što nudimo i odlučili da su kameno koplje i vatra na plaži superiorniji od naše tjeskobe, naših ratova i naših ekosustava koji se urušavaju. Oni su ogledalo u koje se bojimo pogledati, podsjetnik da je civilizacija izbor i možda ne uvijek ispravan. 10. Nemo predstavlja granicu našeg fizičkog osvajanja. Dokazuje da ne možemo ukrotiti okoliš. Možemo letjeti iznad njega, možemo bacati smeće u njega, ali ne možemo ga nastaniti. To je praznina koja guta naše najnaprednije strojeve i probavlja ih u hrču. To je podsjetnik na samu veličinu planeta. Mjesto gdje je čovječanstvo matematički beznačajno u usporedbi s volumenom vode i težinom tišine. Ova mjesta djeluju kao crne rupe u našem globaliziranom društvu. Stvaraju gravitaciju misterije. Privlače nas upravo zato što nam je rečeno da ih ne možemo imati. Posjedujemo cijeli svijet, svaki Starbucks, svaki planinski vrh, svaku pustinsku cestu, ali ne možemo imati mali zeleni otok i ne možemo imati tiho plavo središte oceana. Zato stvaramo priče. Sentinelce zovemo divljacima ili čuvarima. Točku Nemo zovemo grobljem ili brlogom čudovišta. Pokušavamo ispuniti prazninu mitologijom jer je istina, da nismo svugdje dobrodošli, previše ponizna da bismo je prihvatili. 11. Postoji lekcija u nemogućem svijetu. Uči nas da karta nije teritorij. Uči nas da još uvijek postoje granice. U dobu u kojem se osjećamo ovlaštenima, znati sve, vidjeti sve i otići bilo kamo, Sjeverni Sentinel i točka Nemo stoje kao divovski znakovi stop. Upozoravaju nas da neke misterije nisu namijenjene rješavanju, neke obale nisu namijenjene hodanju, neke dubine nisu namijenjene sondiranju. Sentinelci nastavljaju plesati oko svojih vatri, sigurni u svom mjehuriću vremena, gledajući svjetla prolaznih brodova sa sumnjom i mržnjom. Krhotine međunarodne svemirske postaje uskoro će se spustiti kroz drobeću crnu vodu da počivaju u mulju točke Nemo, pridružene duhovima svemirskog doba. Blub se može ponoviti, a i ne mora. Mi ostajemo vani, nosova pritisnutih uz staklo, pitajući se što oni znaju, a mi ne znamo. Zovemo ih nemogući svijet, jer prko se našoj logici, ali možda smo mi anomalija. Možda su tišina dubokog oceana i izolacija šume prirodno stanje stvari. A naš bučan, povezan mahnit svijet je stvarna aberacija. Dok ne naučimo slušati tišinu, zabranjena obala i oceanski ponor ostat će kakvi jesu, posljednja mjesta na zemlji koja uistinu pripadaju sebi. Pečnica i mraz. 1. Volimo vjerovati da je zemlja naš dom, pa gradimo svoje gradove, asfaltiramo ceste i kosimo travu kako bismo se uvjerili da je planet siguran,
prijateljski vrt stvoren za našu udobnost. Mijenjamo temperaturu u svojim kućama i filtriramo vodu, umatajući se u mjehurić kontrole, ali to je laž. Udobnost je samo trik. A sigurnost je samo privremena stvar. Kada izađete iz vode i stupite na ovo kopno, zrak se osjeća kao da vam prži pluća, tjerajući vas da zadržite dah. Sada zamislite da kada napokon udahnete, zrak vam ne pomaže. Umjesto toga on prži i ima okus po šibicama i akumulatorskoj kiselini, što je oštra mješavina koja prekriva stražnji dio vašeg grla. Ovo je depresija Danakil u Etiopiji i mnogi ljudi misle da je to najizvanzemaljskije mjesto na planetu. Ali Danakil nije samo mjesto, to je upozorenje. To je prva stanica na putovanju koja će skinuti tu udobnu laž koju si govorimo. Upravo ćemo putovati kroz nemogući svijet, koji je zbirka mjesta tako ekstremnih i divljih da krše pravila biologije. To su mjesta gdje su pravila preživljavanja potpuno drugačija, a zemlja nije samo pozadina, već neprijatelj. Od pržeće vrućine Afrike do duboke tišine smrznutog sjevera, hodat ćemo po tankoj liniji onoga što ljudska bića zapravo mogu preživjeti. 2. Počinjemo na rani. Depresija Danakil nalazi se tamo gdje 3 ogromna komada zemlje, tektonske ploče, polako razdiru Afriku. Ovo je poput dubokog reza u zemlji koji se događa u usporenoj snimci. Nalazi se preko 400 stopa ispod razine mora, što je duboki ožiljak na licu kontinenta. Ovdje je kora zemlje tako tanka da vruća magma praktički vrišti tik ispod vaših nogu. Možete osjetiti podrhtavanje, nisko brujanje koje putuje gore kroz vaše čizme i taloži se u vašim kostima. Dok gledate preko horizonta, vidite vulkan Dalol, ali trebali biste zaboraviti sve što znate o vulkanima. Ovdje nema tekućih rijeka crvene lave i nema velikih planina koje se dime naspram plavog neba. Umjesto toga gledate u ogromne sjajne ravnice neonsko-zelene, jarko-žute i spaljene narančaste boje. Izgleda manje kao stijene, a više kao bolest. To su polja vruće vode, gdje je voda koja mjehuri iz zemlje gusta mješavina soli, sumpora i željeza. Ona ključa, otrovna je i stvara zemlju koja izgleda kao slika luđaka koji je boje vidio samo u lošem snu. Vidite li te jarko-zelene bazene? Izgledaju kao tropska mjesta za kupanje, primamljiva i hladna, ali ovo je najzločestiji trik Danakila. Da dodirnete tu vodu, ona vas ne bi samo opekla, rastopila bi vam kožu, jer su razine kiseline toliko visoke da gotovo nikakav život ne može preživjeti u središtu tih bazena. To je mrtva zona odjevena u boje raja, gdje para šišti i pljuje kiselinu koja nagriza kamere i ljudsku kožu podjednako. 3. Ali ovdje je nemogući dio. Narod Afar živi ovdje. Zovu ga vrata pakla. Ali ipak pronalaze svoj put kroz ovaj labirint kiseline i soli svaki božji dan. Oni ne samo da preživljavaju, oni rade težak posao u pustinji. Ovdje kopaju sol stotinama godina, izrezujući blokove iz bijele kore i tovareći ih na deve koje hodaju miljama kroz svjetlucavu vrućinu. Gledajte ih kako rade. Zamahuju sjekirama na vrućini koja redovito doseže 120 stupnjeva. A tlo je još toplije. Oni nemaju klima uređaje ili pauze kao mi. Žive u neprestanoj borbi sa zemljom koja ih želi eliminirati. Koža im je čvrsta poput kože, a oči su im uvijek sužene zbog jake svjetlosti. Kada stojite u Danakilu i gledate liniju deva kako nestaje u toplinskim valovima, shvaćate da Zemlja nije samo dom za život. Ponekad je to laboratorij za uništenje, gdje planet testira što se događa kada uklonite sva pravila. Iz najnižih dubina idemo do lude visine, gdje gotovo nema kisika u peruanskim Andama. Duboko u planinama, stisnuta uz masivni glečer zvan Ananea,
nalazi se La Rinconada. Na 16.700 stopa, to je najviši grad na zemlji u kojem ljudi žive cijele godine. Da bismo to razumjeli, ovo je više od najvišeg vrha u Alpama i više od kampova koje penjači koriste na Everestu. 4. Većina ljudi počinje se osjećati bolesno na 10.000 stopa zbog visinske bolesti, koja donosi glavobolje i mučninu. Na 16.000 stopa vaša krv počinje postajati gusta poput sirupa kako bi nadoknadila nedostatak zraka. Vaše srce mora raditi dvostruko jače samo da bi vaš mozak radio. Jednostavni zadaci, poput vezivanja cipela ili hodanja uz stepenice, postaju jako težak posao koji vas ostavlja u potrazi za zrakom kojeg jednostavno nema. Ali ovdje živi 50.000 ljudi. Zašto bi itko odabrao živjeti na mjestu gdje vas zrak pokušava ugušiti svakim dahom? Zato što je planina stvorena od zlata. La Rinconada je grad izgrađen na potrebi i sreći. To je neuredan grad metalnih koliba koje se drže za smrznuto tlo, privremeni kamp koji je slučajno postao grad. Nema tekuće vode ili kanalizacijskih sustava. Ulice su smrznuta mješavina blata, otpada i žive, koja se koristi za izvlačenje zlata iz stijena. Živa se miješa s blatom, sušeći se u otrovnu prašinu koja ulazi u pluća djece koja se igraju vani. Miris je hladna, metalna trulež koja nikada ne napušta vašu odjeću. Nemogući dio La Rinconade nije samo visina. To je način na koji rade. Većina rudara radi u sustavu koji je poput okrutne lutrije. Rade 30 dana besplatno, a 31. dana smiju uzeti onoliko stijena koliko mogu nositi na ramenima. Ako ta stijena ima zlata u sebi, bogati su. Ali ako je to samo stijena, radili su mjesec dana uzalud. 5. Ali postoji mračnija tajna ove visoke zamke. Budući da je grad tako udaljen i zrak je tako rijedak, gotovo da nema medicinske pomoći. Postoji pravilo na mjestima poput ovog da se nekim ljudima mora izvaditi slijepo crije prije nego što im se uopće dopusti da odu tamo. Zašto? Jer ako vam slijepo crije pukne na 16.000 stopa, umrijećete prije nego što vas helikopter ikada uspije dosegnuti. U La Rinconadi vidite pravo lice nemogućeg svijeta, koje se ne odnosi samo na prirodu, već i na ono kroz što su ljudi spremni proći kako bi izvukli sjajni metal iz smrznute planine. Ako vas nedostatak zraka ne eliminira, drobeći stisak najhladnijeg grada na svijetu možda hoće. Napuštamo rijedak zrak planina i spuštamo se u tešku, smrznutu tišinu Sibira u selo zvano Oymyak. Ovo mjesto drži rekord za najnižu temperaturu ikada zabilježenu na mjestu gdje ljudi žive, -96 stupnjeva Fahrenheita. Brojke poput tih teško je zamisliti, pa pogledajmo kako to doista izgleda. U Oymyakonu hladnoća nije samo dosadna, osjeća se kao stvarna stvar koja vas lovi. Kada izađete van, vlaga u vašem nosu se trenutno smrzne, peckajući poput igala. Ako nosite naočale, metalni okviri će vam se zamrznuti za lice i otrgnuti kožu ako ih pokušate skinuti. Ako pokušate snimati normalnom kamerom, baterija će umrijeti u sekundama, a unutarnji dijelovi će puknuti dok se ulje pretvara u kamen. 6. Ljudi koji žive ovdje prkose logici. Oni ne jedu povrće jer ništa ne raste u smrznutom tlu koje je smrznuto stotinama stopa duboko već jako dugo vremena. Njihova prehrana sastoji se gotovo isključivo od smrznute sirove ribe, mesa sobova i kockica konjske krvi. To je visokoenergetska dijeta kako bi njihova tijela ostala topla naspram mraza. Ali razgovarajmo o tome koliko je teško preživjeti ovdje. U Oymyakonu je sve borba protiv hladnoće. Ne smijete ugasiti automobil jer će se ulje pretvoriti u blok leda, a motor se više nikada neće pokrenuti do proljeća. Ljudi drže svoje automobile upaljene cijeli dan i noć u grijanim garažama ili ih jednostavno ne posjeduju. A tu je i problem umiranja. Kada netko premine u Oymyakonu, pokopavanje je ogroman posao. Ne možete iskopati grob u smrznutom tlu jer je tvrđe od betona. Da bi nekoga pokopali, zajednica mora paliti velike vatre na tlu nekoliko dana kako bi otopila nekoliko inča zemlje. Zapale vatru, kopaju malo, zapale drugu vatru i tako ponavljaju. Potrebni su dani vatre samo da bi se tijelo položilo u zemlju.
7. Oymyakon dokazuje da su ljudi tvrdoglavi. To je mjesto gdje je priroda hladna koliko god može biti, a ipak se ljudi tamo odbijaju odseliti. Pronašli su način da žive u dubokom zamrzivaču, učeći slušati šapat zvijezda, onaj zvuk pucketanja koji vaš dah proizvodi kada se pretvori u kristale leda u zraku. To je prekrasan, strašan i potpuno nemoguć način života. Selimo se s ledenih ravnica u noćnu moru od oštrog kamena na Madagaskaru. Cingi je riječ koja znači mjesto gdje se ne može hodati bos, što je još blago rečeno. Kada ga vidite iz drona, izgleda kao prekrasna siva šuma, ali kako zoomirate, shvaćate da to nije drveće. To su ogromne okomite igle od stijene. Milijuni godina kiše isprali su mekanu stijenu, ostavljajući iza sebe oštre vrhove poput britve. To nisu tupe stijene, one su poput noževa. Da biste prešli Cingi, morate nositi debele rukavice i koristiti sigurnosnu užad, jer jedno klizanje ne znači samo modricu. Znači biti teško posjećen stijenom. To je utvrda u koju je gotovo nemoguće ući. Budući da je kroz njega tako teško putovati, Cingi je postao sigurno mjesto za životinje. Duboko unutar uskih kanjona nalaze se biljke i životinje koje ne postoje nigdje drugdje na zemlji. Ovdje postoje lemuri koji su naučili skakati s igle na iglu, slijećući na oštre vrhove bez ozljeda. Cingi je podsjetnik da zemlja zna kako čuvati svoje tajne gradeći zid od noževa oko njih. Možete osjetiti opasnost u zraku, u ovoj katedrali izgrađenoj od kamena gdje je jedini način preživljavanja nikada ne prestati se kretati i nikada ne pasti. Zaboravljeni rubovi zemlje. Karta svijeta, kakvu većina nas poznaje, jednostavna je laž. Gledamo u plave oceane i smeđe kontinente i pretpostavljamo određeni red. Gradove, šume, planine, pustinje. Pretpostavljamo da je planet osvojen, katalogiziran i pripitomljen. Ali ako presavijete kartu na pravim mjestima, ako pogledate dalje od odmarališta i vodiča, pronaći ćete rubove. To su mjesta gdje se pravila geografije, biologije, pa čak i fizike čine kao da se troše i raspadaju. To su lokacije na kojima zemlja prestaje biti dom za ljude i otkriva svoju pravu, drevnu i često nasilnu prirodu. Krećemo na putovanje u ove zaboravljene kutove. Ovo nije odmor, to je ekspedicija u nadrealno. Od zasljepljujućih bijelih uzvisina Anda do zahrđalih obala Afrike, svjedočit ćemo planetu koji sanja u grozničavim bojama i zastrašujućim razmjerima. Naše putovanje počinje u visokoj bezdahu bolivijskog altiplana. Ovdje, preko 12.000 stopa iznad razine mora, zrak je rijedak i hladan, a horizont se proteže u beskonačnost. Ovo je Salar de Uyuni, najveća slana ravnica na svijetu. To je prostranstvo bijele boje, tako apsolutno, tako zasljepljujuće čisto, da se osjeća kao pogreška u simulaciji stvarnosti. Prostirući se na više od 4000 četvornih milja, ova kora od čvrste soli nalazi se visoko u planinama. Ostatak pretpovijesnih jezera koja su isparila prije eona, ostavljajući za sobom pustinju kristala. Zaboravite na turističke fotografije s prisilnom perspektivom koje ste vidjeli na društvenim mrežama, igračke dinosaure i optičke iluzije. Idemo u udaljene kutove gdje je tišina apsolutna. Ovdje vani slana kora je debela 10 stopa. Ispod vaših čizama možete čuti krckanje zemlje, zvuk poput lomljenja stakla. Ispod te kore leži slani ocean bogat litijem, baterijska snaga za budućnost svijeta, skrivena u mraku. Na određenim mjestima podzemni izvori mjehuri kroz bijeli pod, stvarajući Ojos del Salar ili oči soli, hladne, mjehuraste otvore
koji izgledaju kao da zemlja diše. Transformacija ovog krajolika tijekom kišne sezone nije ništa manje nego čudesna. Kada tanak sloj kiše prekrije sol, ona prestaje biti pustinja i postaje najveće ogledalo na planetu. Voda stoji savršeno mirno, neometana upijanjem u tlo. Toliko je savršeno ravna da sateliti koji orbitiraju u vakuumu svemira koriste ovu mrežu za kalibraciju svojih visinomjera. Kada hodate po njoj tijekom tog vremena, osjećaj izaziva vrtoglavicu. Nebo i zemlja postaju jedna neprimjetna sfera plavetnila i oblaka. Gubite pojam o tome gdje svijet završava, a nebesa počinju. Hodate među oblacima, suspendirani u krajoliku snova gdje se gravitacija čini opcionalnom. Noću se ovaj učinak pojačava u duhovno iskustvo. Mliječna staza se savršeno odražava pod vašim nogama. Više ne stojite na zemlji gledajući gore u zvijezde, plutate unutar galaksije, okruženi kozmosom sa svih strana, lutajući kroz tamnu prazninu. Ali ovdje postoji i opasnost skrivena u ljepoti. Sol je agresivna. Usisava vlagu iz vaše kože u roku od nekoliko minuta, ostavljajući vaše usne ispucalima i krvavima. Sunce, odbijajući se od bijelog tla intenzitetom lejzera, spržit će vam mrežnice ako niste oprezni. Ovo je neprijateljska ljepota. Usred ove bijele praznine nalazite otoke, stjenovite izdanke poput otoka Inčahuasi, prekrivene divovskim kaktusima, Trichocereus pasacana, koji stoje preko 30 stopa visoko. To su drevni stražari. Rastu glacijalnim tempom, možda 1 centimetar godišnje, što znači da su visoki divovi ispod kojih stojite već rasli prije nego što su Vikinzi zaplovili prema Americi, možda čak i prije pada Rima. Stojeći na otoku Trnja u okamenjenom moru soli, shvaćate da je ovo mjesto duh oceana. To je oštar podsjetnik da je zemlja fluidna, da može uzeti masivno more koje daje život i prokuhati ga u tihu pustinju kristala. U blizini, groblje vlakova doprinosi osjećaju apokalipse, masivne parne lokomotive iz 19. stoljeća, koje su napustile britanske rudarske tvrtke, hrđaju u kosture naspram bijelog horizonta, nagrizene slanim vjetrovima, izgledajući kao olupina pale civilizacije. Zakopani raj, Montserrat. 1. Skrećemo pogled s zasljepljujuće bijele na gušeću sivu boju, putujemo na Karibe, regiju koja se obično povezuje s tirkiznom vodom, rum koktelima i živahnim životom. Ali na otoku Montserrat postoji mjesto gdje je vrijeme nasilno stalo kasnih 90-ih godina. Ovaj otok u obliku kruške nekada je bio igralište za bogate i slavne, bujni raj gdje je George Martin osnovao AIR Studios, ugošćujući rock plemstvo poput The Rolling Stonesa i Eltona Johna. Ali zemlja je ovdje nemirna. 1995. godine vulkan Soufriere Hills, za kojeg su svi mislili da je uspavani div prekriven gustom džunglom, odlučio se probuditi. Nije samo dimio, eksplodirao je. Zamislite da se budite uz zvuk poput teretnog vlaka koji prolazi kroz zid vaše spavaće sobe, nakon čega nebo u podne postaje crno. Planina se urušila šaljući piroklastične tokove, pregrijane oblake plina, pepela i stijena koji se kreću brzinom od 100 milja na sat, jureći niz padi. Ovi tokovi ne teku kao voda. Oni uništavaju poput nuklearne eksplozije. 2. Danas je grad Plymouth grad duhova, koji nosi sumornu titulu jedinog glavnog grada na zemlji, koji je trenutno potpuno napušten. On nije samo prazan, on je izbrisan. Plymouth je zakopan pod 30 stopa sivog pepela i stvrdnutog blata. Kada se približite zoni isključenja, tropske boje blijede u monokromatsku noćnu moru. To je moderna verzija Pompeja, ali s užasnim preokretom. Opasnost nije prošla. Vulkan je još uvijek aktivan, bdijući nad pustoši koju je izazvao. On se dimi i tutnji, neprestani podsjetnik da je zemlja nestabilna. Posljedično, više od polovice otoka određeno je kao stroga zona zabranjenog pristupa.
Ako dobite rijetku dozvolu za ulazak uz policijsku pratnju, tišina vas fizički udara. To je težak, opresivan teret. Hodanje kroz ruševine Plimuta je voajerski pogled u kraj svijeta. Možete hodati kroz gornje katove hotela iz viktorijanskog doba, gdje su recepcija i predvorje sada duboko pod zemljom, progutani od strane zemlje. Stupate izravno s ulice na balkon na 3. katu. Unutar ureda papiri su još uvijek na stolovima, prekriveni debelim slojem prašine. U školama udžbenici ostaju otvoreni na stranici gdje je lekcija završila. Možete vidjeti zahrđale kosture automobila kako strše iz blata poput fosiliziranih zvijeri, dok su njihovi vozači davno otišli. 3. Priroda vraća ulice agresivnom brzinom. Tropska loza davi telefonske stupove, povlačeći ih dolje u pepeo, dok ptice gnijezde u praznim školjkama banaka i knjižnica. To je potresan muzej katastrofe, koji nam točno pokazuje koliko brzo sve što izgradimo, našu infrastrukturu, naše domove, našu povijest, može biti potpuno izbrisano jednim dahom planine. Sivi pepeo prekriva sve, a miris sumpora visi u vlažnom zraku. Miris koji signalizira da neovlašteno boravite u domeni geološkog nasilja. Vraćajući se u ledene vode Sjevernog Atlantika, smještene na pola puta između Norveške i Islanda, nalazimo skupinu od 18 nazubljenih stijena, zvanih Farski otoci. Ako je Island poznat kao zemlja vatre, Farski otoci su zemlja gravitacije. Sve je ovdje vertikalno, krajolik odbija biti ravan. Litice se uzdižu tisućama stopa izravno iz grubog, uzburkanog crnog oceana, izgledajući poput divovskih, nazubljenih zuba nekog potopljenog levijatana koji grize nebo. 4. Geologija je ovdje slojeviti bazalt, drevni vulkanski tokovi koje su isklesali nemilosrdni atlantski valovi i mljevenje ledenjaka iz ledenog doba. Rezultat je krajolik nemoguće drame. Optičkih iluzija ima na pretek. Kod Sørvagsvatna, masivno slatkovodno jezero, čini se kao da pluta stotinama stopa iznad oceana, smješteno nesigurno na rubu litice, prelijevajući se u more u vodopadu koji prkosi logici. Ljudi koji ovdje žive, preživjeli su 1000 godina živeći na samom rubu ovih litica. To je težak, vertikalan život. U stara vremena, prije modernih tunela koji sada buše planine poput crvotočina, preživljavanje je značilo penjanje niz stijene koje su padale izravno u more. Muškarci bi se spuštali užetom, obješeni samo o užad napravljenu od ispletenog ptičjeg perja ili vune, kako bi sakupili jaja milijuna morskih ptica, njorki, bluna, burnjaka, koje se gnijezde na liticama. Bio je to život u kojem je jedno klizanje, jedno istrošeno uže, značilo pad u ledene oceanske struje koje bi povukle čamac ili tijelo dolje u sekundi. 4. Ali fizička opasnost je samo pola priče. Prava misterija Farskih otoka leži u folkloru skrivenih ljudi, Huldufolk. Oni nisu samo bajke za mještane. Oni su dio psihološkog krajolika. Mještani ih poštuju kao nevidljive susjede koji žive unutar gromada i humaka. Čak i u 21. stoljeću moderni građevinski projekti i ceste su preusmjereni kako bi se izbjeglo pomicanje određenih gromada za koje se vjeruje da su domovi skrivenih ljudi. Bit ćete upozoreni da ne bacate kamenje na određene travnate humke, jer biste mogli pogoditi kuću koju ne vidite, pozivajući lošu sreću ili bolest. Atmosfera podupire ovo vjerovanje. Vrijeme je ovdje živo biće. Kada se magla zakotrlja, što se događa gotovo svaki dan, otoci ne postaju samo oblačni, oni nestaju. Magla je gusta, mokra i dezorijentirajuća. Možete stajati na planinskoj cesti, a 5 sekundi kasnije svijet nestaje, progutan sivim oblakom koji prigušuje sav zvuk. To je mjesto gdje se zemlja aktivno skriva od vas, igrajući smrtonosnu igru skrivača, gdje bi gubljenje puta moglo značiti pad s ruba litice visoke 2000 stopa. Trava na krovovima malih crnih drvenih kuća ljeti postaje živahna, električno zelena,
čineći da domovi izgledaju kao da rastu iz same zemlje, skrivajući se od oluja. 6. Za našu sljedeću stanicu nestajemo u sibirskoj divljini, koja jedva postoji na modernim turističkim kartama. Azor Putorana je masivna vulkanska formacija, bazaltna zamka veličine Velike Britanije, a ipak nema cesta, nema gradova i nema stalnih ljudskih naselja. Da biste stigli ovamo, ne možete voziti. Morate letjeti helikopterom satima preko beskrajnog tepiha prazne, divlje zemlje iz sumornog industrijskog grada Norilska. Ovo se često naziva zemlja 10.000 jezera, ali geografija je još čudnija od vode. Azor je nastao događajem sibirskih trapa, jednim od najvećih vulkanskih događaja u povijesti zemlje, koji je povezan s izumiranjem, veliko izumiranje prije milijunima godina. Lava se ohladila u jasnim, ravnim slojevima, slažući se tijekom vremena. To je stvorilo krajolik koji izgleda kao stubište izgrađeno za divove. Planine su mezase ravnih vrhova, presječene kanjonima koji padaju okomito tisućama stopa. 7. Voda od topljenja snijega teče s ovih ravnih rubova u tisućama savršenih okomitih vodopada. Tijekom kratkog ljeta buka šumeće vode je posvuda, odjekujući od zidova kanjona. To je jedno od posljednjih istinski divljih mjesta na zemlji. Ovdje ćete pronaći snježnu ovcu Putorana, životinju koja je evoluirala da ne živi nigdje drugdje, krećući se ovim nemogućim izbočinama prkoseći gravitaciji. Voda u jezerima je toliko čista i lišena zagađenja, u osnovi destilirana voda, da možete piti izravno s površine bez filtera. To je voda koja nikada nije dotakla civilizaciju. Zašto se ovo mjesto smatra nemogućim? To je sama veličina izolacije. Zimi temperature padaju na -40 stupnjeva, a vodopadi se smrzavaju u masivne zavjese plavog leda. Kada stojite na rubu kanjona ovdje, znajući da ste vjerojatno jedino ljudsko biće u krugu od 500 milja u bilo kojem smjeru, usamljenost vas počinje mijenjati. Tišina nije mirna. Toliko je duboka da se osjeća glasnom, zvoneći vam u ušima poput tinitusa. Ovdje, više nego igdje drugdje, shvaćate da nas zemlja ne treba. Ovo mjesto je bilo brutalno lijepo milijunima godina, bez da ga je itko fotografirao, i nastavit će biti dugo nakon što nas ne bude. To je utvrda prirode, neosvojiva i ravnodušna. 8. Zatim putujemo do pustih obala Namibije, na mjesto o kojem su mornari nekada šaputali sa strepnjom, obala Kostura. Portugalski moreplovci su ovo nazvali vrata pakla, i to s dobrim razlogom. Ovo je geološka ratna zona gdje se ledeno-hladna benguelska struja Atlantskog oceana zabija izravno u pržeći vrući pijesak pustinje Namib. Ovaj sukob temperatura stvara nasilnu atmosfersku reakciju. Gusta, zasljepljujuća magla teško sjedi na vodi veći dio godine. Stoljećima je ova magla zasljepljivala kapetane, tjerajući njihove brodove beznadno na pješčane sprudove koji se stalno mijenjaju. Ako ste bili mornar koji je preživio nasilni brodolom u 18. ili 19. stoljeću, vaša sreća je zapravo upravo istekla. Isplivali biste na obalu s razbijajućim ledenim valovima na jednoj strani i stotinama milja sparnih dina bez vode na drugoj. Preživljavanje je bilo nemoguće. Umrli biste od žeđi gledajući u ocean. 9. Danas je obala masivno groblje na otvorenom. Prekrivena je zahrđalim kosturima čeličnih brodova koje je nezaustavljiva snaga oceana i pijeska koji se pomiče gurnula u unutrašnjost. Olupina Eduarda Bohlena, teretnog broda koji se nasukao 1909. godine, sada se nalazi gotovo 1/4 milje u unutrašnjosti, potpuno okružena pijeskom. To je nadrealan prizor. Masivni čelični brod plovi kroz pustinju, propadajući u dinama, dok mu trup izjedaju sol i vjetar. Rasute među olupinama su izbijeljene kosti kitova i tuljana, što obali daje njezino sumorno ime. Vjetar ovdje neprestano zavija.
A same dine riču, fenomen uzrokovan trenjem zrnaca pijeska koja klize niz strme padine, stvarajući niskofrekventnu tutnjavu koja zvuči poput zrakoplova koji nisko leti. 10. Ali najčudniji prizor na obali Kostura je život koji uspijeva preživjeti ovdje. To je jedno od rijetkih mjesta na zemlji gdje možete vidjeti lavove kako hodaju plažom, loveći tuljane u pjeni valova. Hijene vrebaju uz obalu tražeći strvinu. Možete gledati pustinjske slonove kako klize niz pješčane dine prema oceanu s nogama prilagođenim hodanju po mekom pijesku. To je čudna proturječna mješavina gdje se ocean i pustinja bore za prevlast, a sve što se nađe u sredini, čovjek, brod ili zvijer, obično biva uništeno ili prisiljeno na ekstremnu prilagodbu. Krećemo na istok, u veliku rasjednu dolinu Tanzanije, kako bismo svjedočili vodenoj površini koja prkosi samom konceptu jezera koje daje život. Jezero Natron. Ovo je jezero koje životinje pretvara u kamen. Krajolikom dominira Oldoinho Lengai, planina Božja, aktivni vulkan koji izbacuje rijetku vrstu lave zvanu natrokarbonat. Ovaj pepeo, bogat natrijevim karbonatom, ispire se u jezero. Kako voda isparava na žestokoj afričkoj vrućini, za sobom ostavlja koncentriranu kemijsku juhu. Voda je visoko alkalna s pH vrijednošću koja može doseći 10,5. Gotovo jednako kaustična kao amonijak. Toliko je bazična da može kemijski spaliti kožu i oči životinja koje joj nisu prilagođene. 11. Sama voda često svijetli dubokom krvavo-crvenom ili tamno-ružičastom bojom. To nije zbog blata ili željeza, već zbog milijardi cijanobakterija i haloarheja, mikroorganizama koji vole sol, koji uspijevaju u slanom, pržećem okruženju. Ali strašni dio koji natron čini legendarnim, jest ono što radi mrtvi. Natrijev karbonat u vodi djeluje kao konzervans, gotovo potpuno ista mješavina koju su drevni Egipćani koristili za mumifikaciju. Ako ptica ili šišmiš padnu u vodu i uginu, kemikalije im ne dopuštaju da trunu na normalan biološki način. Umjesto toga, tijelo se kalcificira. Ono se stvrdne, pretvarajući se u savršen, očuvan kip. Fotografi su pronašli ova stvorenja duž obale, ptice smještene na stjenama koje izgledaju kao da se jednostavno odmaraju, s detaljnim i netaknutim perjem, ali pažljivijim pregledom shvatite da su čvrsti kamen, zauvijek zamrznuti u vremenu. To je dodir poput meduzinog. 12. Paradoksalno, ovaj kemijski pakao je i rodilište. To je primarno gnjezdilište za milijune malih flamingosa. Njihove čvrste kožnate noge otporne su na kaustičnu vodu. Grade gnijezda na slanim otocima usred jezera, jer znaju da je voda jara kod kiseline. Nijedan grabežljivac, hijene, lavovi ili šakali ne usudi se otplivati kako bi pojeo jaja. To je mjesto ekstremne dualnosti, gdje smrt zamrzava život u soli i vremenu i gdje samo najspecijaliziranija stvorenja mogu preživjeti prekrasnu smrtonosnu kemiju. Sada idemo na kraj svijeta, Antarktiku, ali ne idemo u bijelo, snježno prostranstvo koje zamišljate. Idemo u suhe doline McMurdo. Ovo je okruženje na Zemlji koje je najbliže Marsu. To je smrznuta pustinja u kojoj nikada ne pada snijeg. Planine su ogoljena, smeđa stijena, očišćena katabatičkim vjetrovima, koji vrište niz doline brzinom od gotovo 200 milja na sat, trenutno isparavajući svu vlagu. Tlo je zatrpano mumificiranim leševima tuljana koji su zalutali u unutrašnjost prije nekoliko stoljeća i smrznuli se, očuvani hladnoćom i sušom. Usred ove smrznute smeđe pustinje nalazi se ledenjak Taylor koji krvari. 13. Vodopad jarko crvene tekućine
Izlijeva se iz pukotine u bijelom ledu, mrljajući lice ledenjaka i skupljajući se u smrznutom jezeru ispod. Zove se krvavi vodopad. Dugo su znanstvenici mislili da su to crvene alge, ali istina je čudnija. Ovo je vremenska kapsula koja puca. Ispod ledenjaka, zarobljeno ispod 1/4 milje leda, leži subglacijalno jezero koje je odsječeno od ostatka svijeta više od 1.000.000 godina. Ova voda je nevjerojatno slana i prezasićena željezom sastruganim s podloge. Sadrži mikrobni ekosustav koji je preživio u potpunom mraku, bez kisika i visoke slanosti, čitavu vječnost. Kada se u ledenjaku otvori pukotina, ova voda pod pritiskom, bogata željezom, biva istisnuta. Kada prvi put u 1.000.000 godina dotakne zrak, željezo trenutno oksidira, ono hrđa. Voda postaje nasilno crvena, izgledajući točno poput krvi koja teče iz rane u ledu. To je visceralni, šokantni prizor nasuprot netaknutom bijelom ledu, ledenjaku. 14. Krvavi vodopad je više od same zanimljivosti. To je lekcija iz otpornosti. Pokazuje nam da život može preživjeti čak i u tamnom, hladnom trbuhu ledenjaka, hraneći se stjenom i željezom. Daje znanstvenicima nadu da ako život može preživjeti ovdje, možda se skriva ispod crvene prašine Marsa ili ledene kore Jupiterovog mjeseca, Europe. Od slanih ogledala Bolivije do krvarećeg leda Antarktike, ova mjesta nas podsjećaju da Zemlja nije tek pozadina ljudske povijesti. Ona je dinamičan, agresivan i tajanstven entitet. Ovi krajolici izazivaju našu percepciju razmjera i vremena. To su mjesta gdje su elementi, sol, vatra, led, vjetar, arhitekti, gradeći katedrale geologije, kojima smo tek sretnici što im svjedočimo.